to my idemo cestom za stan za apartman. I pogled stalno dole. Se ne može se to zatočarati, ja ne znam. Te svi do kamerom nikako. Ovo i sve te uzbrdice. Ludo. Ludo. Ne čudi me da mnogi ljudi ovdje žele doživjeti. Pa vječi to je ljeto. Vječi to je ljeto. Nije prevruće, makar koliko ja znam nisam bila ovdje ljeti. Mi nismo tu, smo sada u 12. mjesecu. I jedino možemo vjerovati što kažu da je ljeti nešto toplije. Istina je. Ceste su, dobro ovaj dio je ružan, ali zavon i uzbudice, zato morate biti spremni, ne može svako, nije za svakog. Ko želi doći na Tenerife i biti negdje ne voziti se, mislim, ovdje u planine, onda mora negdje u Zlobolju, mislim, si bukirati nešto. Mi je ovaj stan od 90 još kvadrata, evo ovdje počinje njihov posjet. Ovo je ovaj under, ko što sam već pričala, jeli? I tako, ludo, gdje ljudi žive. Kako ti si ovdje kuća? Ovo je pogled.